dan za Republiku Srpsku u kojoj realizujemo projekat koji smo dogovorili prije izvjesnog vremena, gospodin predsjednik mađarske vlade, gospodin Orban i ja. I ovdje smo prošli jednu dosta rigoroznu proceduru i uspjeli da animiramo značajan broj korisnika, odnosno poljoprivrednih proizvođača i preduzeća za ovaj program. Da, okay. Da, okay. Da. Danas je ovo dokaz da smo imali povjerenje u ovaj projekat. Ne samo mi iz politike, nego naravno prije svega poljoprivredni proizvođači i oni koji su i preduzeća koji su htjeli da koriste povoljnosti ovog programa. I ono što je radosno i što je dobro, ovaj program nastavljamo već za par sedmica, od 1. augusta ponovo ide drugi krug i nastavit ćemo to i u nekim drugim oblastima. I naravno moram da zahvalim predsjedniku Orbanu, ministru Sijartu za upornost i povjerenje koje ste nam ukazali. Bilo je teško od početka sve to učiniti uspješnim, kao što vidimo danas ovdje. I vjerujem da će ovo potvrditi i potvrđuje našu dugoročno partnerstvo koje ćemo imati na nizu drugih projekata, kao što smo razgovarali na nedavnom sastanku kada je premijer Orban sa svojom delegacijom bio ovdje. U svakom slučaju želim da korisnicima opreme, mašina i opreme, se zahvalim za povjerenje u ovaj projekat. Oni su imali određene benefite, to smo htjeli i bili i mogućnost da to osiguramo samo zato što je mađarska vlada u svom kapacitetu omogućila ovako neko korištenje. I vjerujem da će oni biti najbolji promotori značajnog obima opreme i mašina koji mađarska industrija proizvodi. Ono što možemo sa sigurnošću reći, a ja sam razgovarao sa nekim od onih koji skupla opremu, da ova oprema koja po svojim standardima apsolutno baštini sve svjetske vrijednosne karakteristike i da u tom pogledu apsolutno smo dobili kvalitetnu opremu i dobili smo mogućnost da se obuči i da se unaprijedi poljoprivreda u Republici Srpskoj na koristeći ovakvu jednu opremu. Dakle, hvala svima. Idemo u drugi krug, on je važan. A ono što je za mene bilo povučno danas ovdje, to je jedan od poljoprivrednika koji očigledno nije uspio u prvom krugu, jer je bio sumnjičav kad je rekao čekam drugi krug.